E, nekad vam se zaista večeri u jednoj večeri ispune mnoge lijepe želje. Jedna od njih je bila biti u ovom predivnom prostoru i biti u društvu ove a, tri dame. Jele, Zore, Doris... A što ću vam reći, sad bi mogo sljedeće dvije minute koliko imamo za razgovor, samo komplimente davati, ali neću. Nešto me zanima. Zašto Tebe nećeš? Ću, neću. Tebe ću Zora ostaviti za kraj. Jele, je li postoji trema kod ovakvih nastupa? Prevelika trema. Sve znaš, ti me najbolje razumiješ, ti si isto Dobro, veliki ljudi ne tremaroš. Zato što se to ne vidi Aha. ni tebi, ni meni na bini, ali ja sam danas potpuno sebe. Evo malo prije sam pričala i sa Doris o, o toj svojoj tremi koje se, koje se ne mogu riješiti već 27 godina. Da, jedan I sasvim poseban ambijent ove galerije Meštrović i ova Splitska publika. Je li najtiži nastupak Apsolutno predivan ambijent, ali jele, rekla sam ti malo prije, podhitno se vrati u sebe. Um, I ti isto, Duško, znaš? Može, može, bez, bez. A, za ovaj ambijent se pobrinuo Meštrović već odavno. Osmislio ga je kao svoj dom i osmislio ga je kao svoj raj u kojemu je želio živjeti. I tome se ništa više ne može dodati. Mi smo, evo, sretni što možemo uživati u ovakvom prostoru i što zapravo možemo biti dijelom svega ovoga. Dijelom svega ovoga, da. da Zore, vidio sam na pozornici, nije ti bilo baš svejedno kad je publika krenula pjevati ovu rođendansku pjesmu. Hm? Ti si mene pita, jesi ti znala? Ja govorim, nisam pojma, ali ja govorim, vidi, Žaka počeo pjeva upis, bilo normalan, krade. Ja govorim, sad će poluditi ovi svi u režiji i tamo šta, ovo privatiziranje, neko... A vi ste to sve lipo dogovorili. To smo normalno. sve mi smišljali dugo. Ne, dugo, dugo ne. smo mi smišljali, dugo, da. I evo. Predivna je... pjesma koju ste otpivali ti, Žak. Jako lijepa, nježna, Baš mi je balada. drago, ovako se nekad na splitskim festivalima pivale ove, i melodijama, jel, ovakve pisme, malo je retro, ali... E, meni je drago da smo Žak i ja otpivali to, jer ovakva glasa bi bilo šteta da mi ona nešto trli brli pivamo, jel' da? Uh -huh, uh -huh. <laughs> Evo, slažu se svi. Uvijek, Hvala draga, Lipa. Uvijek, draga to se zore. i očekivalo. Evo, uvijek, draga Zora, to onako od srca govori. Sad pričao bi ja i dalje. Vas dvije se morate pripremati dalje za nastup. A jedan mladi pjevač, sjajni pjevač, jedva čeka da dođe na pozornicu. Pjesmu pod nazivom Zalazak izvodira Matija Cvek.